Dobar dan i dobro mi došli u moj video. Danas ću praviti jedno slano jelo. Pravit ću proljetnu picu sa prazilukom. Mi je svi volimo jer je jako neobičnog i interesantnog ukusa i zbog toga želim da ovaj recept podijelim i sa vama. Nadam se da će se i vama svidjeti. Prvo što se treba uraditi je da se praziluk dobro očisti, da se isjecka do svjetlo-zelenih listova i da se dobro opere u hladnoj vodi. Ja sam to već uradila i ovdje procijedila ga. Također ovdje sam isjeckala na sitne kockice malo suhog mesa. Ko ne voli meso ili ne jede, ovaj dio recepta može preskočiti. Ali ja, pošto živim sa 4 muškarca u kući, ovaj dio recepta nije dozvoljen da se preskače. U jedan malo dublji tiganj ili šerpu sipajte ulja i propržite malo ovo suho meso. Tome ću dodati i praziluk. I sada ću ovo dinstati 8 do 10 minuta. Ovdje sam umutila jaja i creme fraiche ili pavlaka kajmak, punomasni kajmak. To ću sada zaliti preko ovog praziluka. Sada ću sve ovo malo posoliti. Stavit ću bibere. I također narendat ću malo muskatnog orahčića. U aktivirani suhi kvasac i brašno sipat ću mlaku vodu. Dodat ću malo soli, ulje i sve zajedno izmjestiti sa električnim mikserom. Ovo tijesto ću prekriti sada sa plastičnom folijom i ostaviti da naraste 30 do 40 minuta. Tijesto je nadošlo i sada ću ga još malo ovdje izraditi. Ovako ću tijesto sada ostaviti još 10 minuta da odstoji. A sada ću razviti ovo tijesto. Obložila sam pleh sa papirom za pečenje i sada ću ovo tijesto prebaciti ovdje. Ove ivice od tijesta treba malo gore podići, pošto ćemo sada ovdje da izlijemo ovu smjesu od praziluka.
Sada ću sa ovim ljevenim sirom posuti odozgo. Šporet sam uključila na 200 stepeni i sad ću staviti picu da se ispeče, treba otprilike jedno 40 minuta. Evo, pizza je gotova, ja sam je malo prohladila i isjekla ovako u komade. Ona je uzmirisala cijelu kuću. Hvala vam puno što ste gledali još jedan moj video. Nadam se da će vam se ovaj recept svidjeti. Ako vam se sviđa, slobodno ga podijelite sa svojim prijateljima i sa familijom. Ja vas sve puno pozdravljam, da se ovo ne hladi. Moji momci čekaju, gladni su. Mi se gledamo u sljedećem videu. Bye!